No nju to uopće nije previše diralo, ona je imala neki svoj cilj, neki svoj tempo, neku svoju utrku. Pozdrav trkačice i trkači, ja sam Domagoj, trkač rekreativac iz Zagreba, a danas ću vam pričati o sigurnosti nas trkača na cesti, no prije ću vas zamoliti da se pretplatite na moj kanal, da lajkate sadržaj ako vam se sviđa, jer bi mi to jako puno značilo. Pričat ću danas o sigurnosti trkača nas na cesti, kako ja to doživljavam, kako ja to vidim. Prije negdje godinu i pol vozio sam se prema svoje kući s automobilom i tamo sam bio negdje na zadnjem raskrižju. I tamo se palilo zeleno svjetlo, ja sam bio neki 30-40 metara udaljen od tog raskrižja i tamo ću fino proći, ne trebam stiskati gas, ne trebam žurit. No kako sam se ja približavao raskrižju, što sam bio bliže, kriškom oka s lijeve strane sam vidio trkačicu kako dolazi iz bočnog smjera i njoj je crveno svjetlo i treba stati dok naravno se ne opali njoj zeleno, no ne znam, možda kod trkač sam prepoznao na vrijeme tu situaciju i ja sam vidio da ta mlada trkačica nema namjeru stati. I tako je bilo, ona je uletjela u raskrižje ko da niko drugi na svijetu ne postoji osim nje. Ja sam na sreću, prepoznati situaciju, jeo na kočnicu, zakočio na vrijeme da je ne pokupim, da je ne srušim. No nju to nije uopće zabrinjavalo, ona je samo proletjela kroz raskrižje, nastavila trčati strašno dobrim tempom, moram priznat. Ovi drugi vozači koji su iz suprotnog smjera čekali da se njima opali zeleno svjetlo, su svi stali na trubu da je upozore, no nju to uopće nije previše diralo, ona je imala neki svoj cilj, neki svoj tempo, neku svoju utrku, jer ja sam si na kraju zaključio, poslije kad sam razmišljao, kako se krenuli neke virtualne utrke zbog korone, možda ona trčala neku virtualnu utrku i uopće za nju je cijeli grad Zagreb bio jedna velika staza i nikog nije vidjela pred sobom. Uglavnom, na sreću, cura je preživjela tu situaciju, nadam se da je dan danas čitava u jednom komadu, da se nije desilo nešto ružno, no kako nas trkača nekad može ponijeti trčanje i može nas dovesti u jako neugodnu situaciju. Druga čaknuta stvar koja mi se desila prije 10 dana kad sam išao, mislim to je bilo prošlo nedjelja, se ne varam, išao sam trčati dužinu i tu u zapadnom dijelu grada išao sam prema Podsusedu, trčao sam od Jankomirskog mosta do Podsusedskog mosta, vodi jedna cesta koja se zove priobalna cesta, ide u sami nasip. Zato se zove priobalna cesta, je dugačka koji 2 km i tamo s jedne strane nasip, s druge strane su neke firme koje imaju te neke velike strojeve ili nešto tako slično i uglavnom nema da imaš puno ulica da moraš negdje skrenuti, nego imaš 2 km faktički čistine i tu ekipa kad skrene ispod 100 niko ne vozi, svi sjednu na gas. Ja ne znam zašto volim trčati baš tom priobalnom cestom, u sam rub uvijek trčim idem u smjeru automobila koji mi dolazi, tako da vidim šta se dešava ispred mene, nikad ne trčim da je auti idu iza mene, da nemam kontrolu nad situacijom, uvijek trčim naprijed i ako baš treba se izmaknuti sa strane na travu, izmakne se, makar 99% vozača kad me vidi, ako njima auto ne dolazi iz suprotnog smjera, uredno me zaobiđu i nema tu nikakvih problema, nikad mi nije neko trubio ili nešto tako. I uglavnom trčao sam ja tom priobalnom cestom i vidim sad skupinu 2-3 biciklista cestovna su stali uz rub ceste i nešto gledaju i sad ja sam baš došao do njih, a kako su nailazili automobili nisam se htio tam zadržavati da se ne bi nešto ružno desilo i nastavio sam trčati i otišao. Samo sam nekako kričkom oka vidio da oni gledaju neko deblo
nije mi bilo baš jasno šta je tu jako zanimljivo. I dobro, i produžio sam ja, otišao sam trčati u neku dužinu i kad sam se vraćao, odlučio sam se vratiti istom tom priobalnom cestom, no kad sam se vraćao, malo mi nešto onak zagolicalo u glavi, joj, daj stani, daj vidi šta su ti biciklisti gledali, šta je bilo to tako posebno. Na kraju je ispalo posebno to da su oni, kao što ćete sad vidjeti na videu i na slici, gledali su to neko deblo na koji su nabodena 3 čavla koje je bilo tako fino montirano u sam rub ceste, taman kad na primjer ide neki automobil da fino to nagazi, da se probuši gumu. I kao što sam rekao, tamo svi voze 100 plus na sat i uopće ne želim zamisliti šta se može desiti da neko probuši gumu pri tim brzinama. Da ne kažem kako su sad malo u zadnjih 2 tjedna došlo i sunčani dani, da ima užasno puno biciklista, pogotovo na tim specijalkama, cestovnim biciklima na toj priobalnoj cesti gdje ja trčim, gdje oni isto voze jako brzo i to je bilo tako fino montirano na sam rub da se neko probode. Pa mogao sam se ja probati da sam trčao i da nisu išli ti biciklisti, mogao sam se zamisliti, mogao sam probiti nogu kroz te čavle. Sada kao što se, kažem, vidi na video, malo sam posnimio šta je bilo i pokret toga, a pokret toga je bio i Normabel tableta i ja ih na sreću nikad nisam koristio u životu, ali znam da kad njih moraš gutat, onda da nije ti baš sve ravno u životu, tako da eto, očigledno neki frik želio nekom zlo. Općenito ja 99% svojih treninga krećem na njih od kućnog praga, znači moram proći puno cesta, puno raskrižja, trčim puno i po noći i stvarno se trudim da budem vidljiv, da uvijek imam neki reflektirajući element na sebi. Kad prelazim cestu, pod obavezno mi je, ako mi uredno vozač, ili to jest naravno vozač se stane, da me propusti, uvijek mahnem ovako ili dam like, da zahvalim što su to napravili. Moramo biti korektni jedni prema drugima i mislim sad neka situacija da neki vole forsirati kad dođu na zebru pa misle joj sad sam ja blizu zebre, svi moraju stati zbog mene. Pa ne moraju prvo moraš dobro procijeniti situacije šta se dešava, svi imamo jedno to tijelo i ako se potrga teško ga je ponovno složiti, zar ne? Eto, htio sam samo malo podijeliti samo neke te čudne situacije u prometu. Čuvajte se, čuvajte sebe, čuvajte svoje najdraže, čuvajte se u prometu. Vozim i brdski bicikl, vozim i cestovni bicikl, osobni automobil, vozim električni aeromobil i trčim. I stvarno u svim situacijama nastojim biti korektan prema svim sudionicama u prometu. Mislim da su općenito u Hrvatskoj više manje ljudi su onako fair u prometu. Rijetko kad sam imao neki problema, ali jedino što bi uvijek ja osobno prigovorio Hrvatima, a ne veže se za trčanje, više se veže za što kod nas sve više i više rade kružne tokove, da malo ubrzaju promet i mislim da to ima smisla. Samo kod nas, bar prema nekim mojim analizama, što ja pratim i gledam, kad uđeš u neki, dolaziš do nekog kružnog toka, i sad neki su automobili već u tom kružnom toku i ti moraš tad da ih propustiš i od njih, na primjer 10, 8 će izaći s tog kružnog toka, uopće neće dati žmigavac i ti si možda bez veze stavio, ali ti niko nije dao znak da će on izaći skretanje prije tebe, nek ti cijelo vrijeme čekaš da on prođe, a on kad dođe na 5 metara prije tebe skrene skretanje prije. To me stvarno iritira i smeta, a na sreću to nema veze sa trčanjem. Eto, htio sam s vama danas samo podijeliti neka svoja ta razmišljanja o prometu. Čuvajte se, većina nas trkača živi u većim gradovima ili općenito gradovima
i gdje treba stvarno pripaziti kad izlazimo iz kuće rano na cestu gdje ima prometa kao u priči. Hvala vam što ste gledali ovaj blog, čuvajte sebe, čuvajte svoje najdraže, bok!